Oslobađanje mnogih okupiranih sela i cilj napokon pred nama, Benkovac, iz kojega ipak dopire nešto pucanjeva, ali to su specijalne jedinice Hrvatske vojske koje su već ušle unutra. 134. brigada u svom napredovanju za koji trenutak stići će u to mjesto i napokon ga osloboditi. Pohod s Hrvatskom vojskom započeo je još jutros kada smo iz Stankovaca ušli u već oslobođeno selo Vučić, potpuno prazno. Hrvatsko selo koje su srpski teroristi potpuno razorili. Nigdje ni jedna cijela kuća, sve spaljeno i razoreno, pa i poljoprivredna zadruga zajedno s vinarijom. Iznad razorenog sela napuštena baza Umprofora, pored kojih se do danas nalazio neprijateljski tenk i bestrzajci koji su još jutros spucali po našim snagama. Sada su položaji prazni, tek mrtav terorist, zarobljeno oružje i municija. I dalji napadi naših, sve se prema Benkovcu treslo od siline detonacija hrvatskog topništva. I dalje napredovanje put Benkovca. Najbolji smo! Ajmo, gospodo, metak u cijev! U Ceranjama gornjim, oslobođenim Ceranjama, koje je pao bez velikih problema, radosni hrvatski borci i hrpe bezvrijednog novca na cesti. Odmah pored i prazni kafići, koje nitko nije dirno, baš kao ni otvorene kuće s ključem u vratima. Prodavonica u kojoj zatičemo prazne police. U praznom selu, tek na cesti, jedna starica. Sama sam ja živla jadna. Nema nekoga drugog. A divan je sin i neko... Sin mi je u Šibeniku. U Šibeniku, dobro, sad ćemo mi vas bako polako... Djeca sam u Šibeniku, ne tri ćeri. Krećemo se zajedno s hrvatskim vojnicima put Miranja, na jednom iznenada pucnjava. Naši sto ljudi. Hajmo dalje, rove tamo, desno! Pre njihovi rovi! Zavni poziciju, ajde! Malo su na snajperima počeli tući. Jeste našli vi? Je, uredno, skašli smo. Pobjegaj. Idemo dalje prema Benkovcu. Idemo u Benkovac! Baza Umprofora u Miranjama. Puna kanadskih vojnika, koji pomalo zaplašeno i zbunjeno promatraju prolazak hrvatskih vojnika i ostaju, jer kažu, naređenje je da i dalje ostaju tu. Kažu da nisu imali problema s pripadnicima hrvatske vojske i sve je okej. Okay. Čekaju nova naređenja i ostaju u bazi. Hrvatska je vojska bez problema, bez ikakvog otpora, ušla i u prazni Šopot. Šopot, kažu, to je predgrađe Benkovca. Trenutak veselja svih oslobodilaca u Šopotu zbog povratka jednog od njihovih suboraca u svoju kuću, u svoj dom. I dok završavamo ovaj izvještaj i službe za političku djelatnost zbornog područja Split u Zadru, saznajemo da hrvatske jedinice ulaze u oslobođeni Benkovac.